Dragi prijatelji, draga braćo i sestre, mir vam Boži. Naslov našeg biblijskog govora glasi Vjera i zlato. Vjera i zlato. Riječ vjera pojavljuje se samo dva puta u Starom Zavjetu i 229 puta u Novom Zavjetu. Dva starozavjetna teksta gdje se, znači, u verziji kralja Jakova nalazi ta riječ vjera, to je 5. Mojsijeva 32.30 i Habakuk 2.4, dolaze od hebrejske riječi koja se normalno prevodi sa istina. No, mene su zaintrigirala dva teksta u Novom Zavjetu. Evo, ako ste u prilici zajedno sa mnom, možete otvoriti prvi od tih dvaju tekstova. Prvi je, znači, poslanica Efežanima, 2. poglavlje, 8. redak. Znači, poslanica Efežanima, 2. poglavlje, 8. redak, gdje stoji: jer milošću ste spašeni po vjeri, i to nije od vas, to je Božji dar. A drugi tekst koji me je zaintrigirao nalazi se u poslanici Hebrejima u 11. poglavlju, 6. retku. Znači, poslanica Hebrejima, 11. poglavlje, 6. redak, gdje stoji: a bez vjere nemoguće mu je ugoditi Bogu. Što je stoga vjera? Tekst iz poslanice Efežanima, barem tako izgleda, kaže da je ona dar Boži. No ipak ovdje u poslanici Hebrejima nam je rečeno da ako ju nemamo, da ne možemo ugoditi Bogu. Kako možemo riješiti to naizgledno proturječje? Kako možemo uskladiti ta dva retka? Naći harmoniju, sklad između njih. Jedan rječnik opisuje vjeru, kaže da je to vjerovanje koje ne počiva na logičnim i materijalnim dokazima. Ako mi imamo vjeru u Boga, mi vjerujemo njemu, mi imamo, dakle, stanje, da se tako izrazim, u kojemu mi sa pouzdanjem prihvaćamo njegovu volju za nas, čak iako naši razlozi za to činiti se ne čine ili ne izgledaju logičnima drugima. Stoga, da li je to vrsta vjere za koju smo čitali da je dar od Boga? Je li ta vrsta vjere dar od Boga? Da i ne. U poslanici Rimljanima, dakle, otvorimo dalje poslanicu Rimljanima, 10. poglavlje,
I to u 17. retku ćemo čitati sljedeće. Znači, poslanica Rimljanima, 10. poglavlje, 17. redak. I tu kaže Pavao, prema tome vjera dolazi od slušanja, ali od slušanja riječi Božije. Pavao u ovom poglavlju govori Rimljanima da nitko ne može vjerovati ako nije čuo i da ne može čuti ukoliko nije bio poslan propovjednik. Stoga neupitno je da je propovjednik dar od Boga. Dvije trećine ovog svijeta je nekršćansko i velika većina nikada nije čula za jedino ime pod nebom dato među ljudima po kojem se možemo spasiti, prema Djelima apostolskim 4. poglavlje 12. redak. Da li je to zbog toga što je teško doći do te spoznaje o njemu? Pa ne bi se baš moglo reći, jer danas je spoznaja tako lako dostupna. Imati spoznaju dostupnom nije dovoljno. Mora postojati gorljiva želja za spoznajom prije nego ju se usvaja, prije nego ju se usvoji. Koliko, na primjer, puno, evo, na primjer, jedno sada pitanje, evo, za vas i za mene, malo da pokušamo zajednički rezonirati i raspravljati i razmišljati o ovoj temi. Evo, koliko od nas, recimo, želi malo više nešto saznati o Budi, Konfuciju ili Muhamedu? Ja ne želim. Zašto ne želim? Ne zanima me. Ne da ne mogu nešto naučiti o tim ljudima i religioznim sistemima koje su oni uspostavili. Mogu. I vi i ja. Ali samo ako što, imamo snažnu želju da to učinimo. No ipak, snažna želja za upoznati Boga i njegov plan nije dovoljna. Ja vjerujem da je jedna od najsveobuhvatnijih izjava našeg gospodina, ona koja se odnosi na to zašto on nije govorio jasno ljudima, otvoreno i jasno, da razumiju i da shvate. Zasigurno njegovi učenici nisu razumjeli zašto je to tako. Vidite, zajedno evo sa mnom, ako otvorite Evanđelje po Mateju, dakle, Evanđelje po Mateju, 13. poglavlje, i tu u 10. retku, znači Matej 13.10, čitamo, kaže, tada su mu prišli učenici i rekli mu, zašto im govoriš u usporedbama? Onda 13. redak, kaže, zbog toga im govorim u usporedbama, jer gledajući ne vide i slušajući ne čuju niti razumiju. Dalje u 15. retku stoji, jer se usalilo srce ovoga naroda, pa ušima svojim slabo čuju i oči su svoje zatvorili, da svojim očima ne vide i svojim ušima ne čuju i svojim srcem ne razumiju i ne obrate se i ja ih ne ozdravim. I dalje kaže, ali su blažene oči vaše jer vide i uši vaše jer čuju. Jer vam uistinu kažem da su mnogi proroci i pravednici
željeli vidjeti što vi vidite i nisu vidjeli, i čuti što vi čujete i nisu čuli. Blažene su oči vaše jer vide, i uši vaše jer čuju. To je uistinu dar od Boga. Ali što ćeš ti učiniti nakon što vidiš i nakon što čuješ, ovisi o tebi, ovisi o meni. Mnogi su, vidite, voljeli milostive riječi koje su izlazile iz ustiju našeg gospodara, Isusa, ali to im nije donijelo trajnu korist ako nisu postupali prema tome. Nekolicina jeste. Tekst kojeg smo, dakle, čitali tamo u Efežanima, drugo poglavlje, osmi redak, kaže da smo mi spašeni po vjeri. Kaže da to nije od nas, da je to Boži dar. Da li je spasenje Boži dar ili je to vjera? To što smo mi spašeni od gnjeva koji počiva na preostalom dijelu svijeta mimo, znači, klase crkve, i to što će svijet čovječanstva biti spašen kasnije, je nešto što dolazi jedino milošću. To je Božja nezaslužena dobrota. Brat Russell u knjizi Što je pastor Russell govorio, rekao je da se vjera također može smatrati darom od Boga. I to u najmanje jednom smislu. Citirat ću, evo, što je on rekao u toj knjizi. Trenutno je nemamo na hrvatskom. Dakle, stranica 267. Question Book. On kaže, citirat ću ga, mi imamo spoznaju o Bogu i ta spoznaja nam je data kao milost ili naklonost. I dovodi nas, kaže, do toga da smo u stanju pokazivati vjeru. Vjera u velikoj mjeri ovisi o spoznaji. Spoznaja otkriva, kaže pastor Russell, Boži karakter. Božansko otkrivenje obznanjuje nam izvjesne činjenice što se tiče Božih namjera. I mi vidimo te namjere stoga ocrtane u takvom skladu sa Božim karakterom. To nam pomaže vjerovati u obećanja. I vjerujući im, mi smo u stanju postupati po njima. To je vjera. Stoga naša vjera, iako je ona, da kažemo, od nas samih u smislu što ju moramo pokazivati, ona je od Boga u tom smislu što On daje neophodne elemente od kojih je ona sastavljena. Kraj citata. U prvoj poslanici Petrovoj, evo, ako molim otvorite zajedno sa mnom taj tekst, znači prva Petrova poslanica, prvo poglavlje, sedmi redak, kaže sljedeće. Dakle, prva Petrova 1.7. Da bi se prokušanost vaše vjere, mnogo dragocjenija od zlata koje propada i vatrom se prokušava, našla na hvalu i čast i slavu pri pojavi Isusa Krista. Grčka riječ koja je ovdje prevedena sa prokušanost pojavljuje se na samo još jednom drugom mjestu, gdje je također povezana sa vjerom, a što je u Jakovljevoj poslanici u prvom poglavlju u trećem redku.
Znači, Jakovljeva poslanica, prvo poglavlje u trećem retku. I tu stoji, znajući da iskušavanje vaše vjere stvara strpljivost. Vidite, ja sam imao prilike se kretati u raznim kršćanskim krugovima i nikada nisam čuo da kršćani govore o kušanju kršćanske vjere. Vjerujte, evo, iskreno rečeno, nikad nisam čuo da se govori, čuo sam mnoge propovjede, imao sam prilike slušati razne propovjede. Ali nikada nisam čuo da se govori o ovom sad što smo ovdje čitali, o kušanju kršćanske vjere. Najvjerojatniji razlog tomu je taj što većina vjeruje u ono kada oni kažu jednom spašen, zauvijek spašen, ili jednom u milosti, zauvijek u milosti. S obzirom da su oni povjerovali u gospodina Isusa Krista, oni su spašeni. No ipak vidite, Biblija nam govori da mi moramo razviti, draga braćo i sestre i prijatelji, mi moramo, to pismo govori, vi ćete u nastavku, mi moramo razviti plodove i milosti duha. Želimo li potvrditi naš poziv i izbor? Učiniti sigurnim naš poziv i izbor? Vjera je sastavni dio obojega. Znači i plodova i milosti duha. Vi ćete da vjeruju u jednom i u drugom slučaju. Evo, ako odvolite tekst gdje se opisuju, znači gdje se opisuje plod Božjeg duha, dakle to je poslanica Galačanima, Galačanima 5. poglavlje, 22. i 23. redak, znači Galačanima 5, 22 i 23, i tu kaže, a plod je duha, ljubav, radost, mir, strpljivost, blagost, dobrota i šta kaže? Vjera. Krotkost, suzdržljivost, protiv ovih nema zakona. A milosti Božje, kako ih i mi imamo običaj zvati, milosti Božjeg Svetog Duha, nalazimo u 2. Petrovoj poslanici u 1. poglavlju, u recima od 5 do 8. Znači 2. Petrova poslanica, 1. poglavlje od 5. do 8. retka. I tu Petar kaže, meni iz toga svom revnošću, kaže, prionite. Na što? Kaže, pridodajte čemu? Svojoj vjeri. Vidite? I to isto milost, ona spada u milosti duha. Kaže, pridodajte svojoj vjeri što? Onda nabraja 7 elemenata. Krepost, znanje, uzdržljivost, strpljivost, pobožnost, bratoljublje, ljubav. I onda kaže u 8. retku, jer ako je to u vama, vidite, i umnožava se, ne ostavlja vas ni besposlenima, ni besplodnima u spoznaji gospodina našega Isusa Krista. Ako se vratim tomu na Jakova, Jakov 1.3, Jakov je rekao da iskušavanje naše vjere razvija strpljivost. A ako ste primijetili, Petar navodi strpljivost kao jednu od milosti duha. Stoga mi vidimo dobar razlog za naše kušnje. One razvijaju strpljivost. Dakle, čine nas boljima nego što bismo bili bez njih, bez kušnji. Ja? Petar kaže da je kušanje naše vjere, prokušanost naše vjere u stvari, kako je on rekao, veli, mnogo dragocjenije od zlata koje propada i vatrom se prokušava. Vidite, zlato
se ne stavlja u vatru da bi ga se kaznilo. Ono je izloženo vatri kako bi ga se pročistilo. Učinilo ga se prikladnim za oblikovanje u predragocijeni predmet ljepote. Zlato ima brojne zanimljive karakteristike. Ono nije koncentrirano na samo jednu jedinu, recimo, regiju na Zemlji. Pa da samo na tom mjestu, na cijeloj planeti Zemlji se može naći zlato. Ne. I srebro i zlato su naširoko rašireni. Zanimljivo je da je zlato prvi mineral koji je spomenut u Bibliji. Evo, ako otvorite prvu Mojsijevu ili knjigu Postanka, drugo poglavlje, 11. redak i 12. Tu se spominje, znači, zemlja Havilska, gdje, kaže, ima zlata, i 12. redak kaže, i zlato te zemlje je dobro. S obzirom da kada je zlato, kaže, dobro, to vjerojatno znači da ga se je moglo naći gusto koncentriranim u zlatnim grumenima umjesto u mikroskopskim česticama, kao što je to slučaj danas. Zlato je, to je jako zanimljivo, ja kad sam recimo pripremao ovaj govor, nisam to baš znao, moram priznati, zlato je najsavitljivije od svih metala. Srebro je odmah drugo po redu. Naime, njega se može, znate, čekićati sa čekićem, znači udarati po njemu, po zlatu, i to do toliko, da ga se toliko, da od njega nastanu, ako se to čuli, možda se čak i vidjeli, zlatni listići. Znači, do te mjere ga se može, recimo, utući, jel, u te tanke, tanke listove. Jel? Vidite, i baš kao što lončar oblikuje glinu, kako mu je volja, kako on želi, tako vidite, zlatar može raditi sa zlatom, što god on hoće. I sad jedna jako interesantna stvar, da 1 gram čistog zlata se može razvući kao jedan, da kažemo, konopac u dužinu malo više od 10 metara. 1 gram zlata. Zanimljivo. Dok recimo 1 gram srebra se može izvući čak u konopac upola duži, znači nekih 20 metara. Tekst u Tužaljkama, evo ako otvorite zajedno sa mnom tekst u Tužaljkama, on izjednačuje obrađivanje zlata sa lončarstvom. Znači, Tužaljke ili Plač Jeremijin 4.2. Dakle, otvorit ćemo Tužaljke, Jeremijine, 4. To je mah prije proroka Ezekijela, jel? Tužaljke, 4. poglavlje, 2. redak, gdje kaže: dragocijeni sinovi sionski, usporedivi sa čistim zlatom. Kako li ih se sada cijeni kao vrčeve zemaljske, dijelo ruku lončarevih? Zanimljivo je, vidite, da ja sam po struci kemičar, pa evo, znam ponešto po tom pitanju, iako nisam osobno baš radio nikada u svojoj struci, ali evo, kao kemičar znam da je zlato najmanje kemijski aktivno od svih metala.
I znate li onda čemu zlato onda služi, baš zbog toga što je najmanje kemijski aktivno od svih ostalih metala? Pa vidjeli ste da neki ljudi imaju tako zlatne zube. Neki ljudi imaju, dakle, ugrađaju im se zlatni zubi. Ja nemam baš zlatne zube, možda ih vjerojatno neću ni imati, jel? Ali baš zato što dakle, ih se onda koristi za dentalnu medicinu, baš iz tog razloga, jer su najmanje aktivni. Jel? Znači, ne reagiraju sa ničim što, recimo, biste mogli jesti. Nema nekakve kemijske reakcije. Jel? Znači, ne reagira sa stvarima ove zemlje. To je jako bitno, znate, u ovoj našoj sada temi koju mi proučavamo. Znači, zlato, možemo reći, ne reagira ni na što na ovoj zemlji. Jel? E sada, zapazite, pretpostavimo sad svi zajedno, da imamo grumen zlata. Ajde, zamislimo sad tu situaciju, imamo grumen zlata. Pitanje, kako biste odvojili zlato od stijene, od stijenja u kojemu se nalazi? Pa, razbijanje stijene u manje komade bilo bi start, početak. No, je li to dovoljno? Pa nije. Vi trebate vatru. Zaista vruću vatru. Da li možda znate koja temperatura se zahtjeva da bi se otopilo, da bi se zlato počelo topiti? To je točka taljenja zlata. Temperaturna točka taljenja zlata. Znate koja temperatura? To vam je 1093 stupnja Celzijevi. Stupnjeva Celzijevi. 1093, dakle na toj temperaturi se zlato počinje taliti. Možete li vi učiniti vatru toliko vrućom? Pa zanimljivo da su očito ljudi drevnih vremena to mogli. Zašto to govorim? Pa vidite, ako ozborite postanak ili prvu Mojsijevu 13.2, znači prva Mojsijeva, 13. poglavlje, drugi redak, tu čitamo, dakle, prva Mojsijeva 13.2, kaže, tada je Abraham bio veoma bogat stokom, srebrom i zlatom. Abraham je živio između 1900. i 2000. godine, prije Krista, znači u tom vremenskom okviru. I bio je rođen 2 godine nakon što je Nova umro. Zlato je inače simbol onoga što je božansko. U tabernakulu ili u šatoru od sastanka jedino su svećenici vidjeli zlato. Obični puk vidio je samo jednostavne plave pokrivače i bakreni žrtvenik i umivaonik. Mi vjerujemo da je zlato također simbol crkve, zato što crkva prima božansku prirodu. Srebro je simbol velikog mnoštva. Evo 2 biblijska retka koja upućuju na to. Malahija 3. poglavlje, evo moj se otvorimo zajedno taj tekst, dakle Malahija 3. poglavlje, 3. redak, dakle Malahija 3.3. I tu stoji, kaže, i on će zasjesti kao onaj što lijeva i pročišćava srebro. Očistit će sinove Levijeve i pročistit će ih kao zlato, vidite, i srebro, da mogu prinositi Jehovi prinos u pravednosti. Ovaj tekst, vidite i sami, izjednačava zlato i srebro i kaže da su oni
sinovi, izjednačava i sa sinovima Levijevim, jel? Grupa koja se sastojala od nekoliko svećenika i mnogo nesvećenika ili pomagača svećenicima. U četvrtoj knjizi Mojsijevoj u 18. poglavlju, znači četvrta Mojsijeva 18. poglavlje, u 20. retku stoji da Leviti nisu imali nasljedstva u zemlji. Bog je bio njihovo nasljeđe. Stoga ta praslika ima svoje učenje. Što ona uči? Ona uči da znači i klasa zlata i klasa srebra ne primaju zemaljsko nasljedstvo. Njihova je nagrada na nebu. Premda je zlato toliko visoko cijenjeno od, dakle, gotovo svega što je ikada postojalo i dalje postoji, ono je ekstremno, ono je krajnje rijetko. I zato vidite je ono dobar opis ili simbol crkve. Jedan televizijski dokumentarac je iznio jednu zapanjujuću tvrdnju da ako bi se svo zlato svijeta potopilo, da se napravi, kaže, jedan jedini blok, da bi to onda formiralo jedan kvadrat koji bi, znači, imao jednu, znači, dužina jedne strane bi bila 19,20 metara. Otprilike 20 metara. Znači, jedna petina veličine Washingtonskog spomenika. Druga poslanica Timoteju, evo molim se, ako otvorimo taj tekst, ja ću upotrijebiti prijevod Bakotić jer mi se dopada, jer malo bolje prenosi misao sa grčkog u tom tekstu. Znači, druga Timoteju 2.20, Bakotić prijevod. Druga Timoteju 2.20 kaže: u velikom domu nema samo zlatnih i srebrnih sudova, nego ih ima i drvenih i zemljanih, i jedni su za čast, a jedni za običnu upotrebu. Zlato i srebro, znači, odnose se na klase čija je vjera bila prokušana u vatri i koji su se, dakle, pokazali dragocjenima u očima nebeskoga oca. Oni stoga primaju mjesto časti u tom velikom domu. Kaže, jedni su za čast. To su, dakle, klase zlata i srebra. Zatim drveni i zemljani sudovi ili drvene i zemljane posude, one su također dragocjene, ali vidite, ne u istom stupnju. Jel? Pa kaže da će oni biti za običnu upotrebu. Jel? U Jobu u 23. poglavlju 10. retku, znači Job, 23. poglavlje, 10. redak, čitamo: no on poznaje put kojim kročim, kad me iskušava, izaći ću kao zlato. Kada razmatramo poslanicu Efežanima, drugo poglavlje, 8. redak, kad smo to razmatrali, vidjeli ste i sami, da, znači, je i spasenje
ono za što se može reći da je dar od Boga, i također da je prilika za razviti vjeru isto bila dar od Boga. Ima još jedan daljnji tekst koji podrazumijeva da je vjera nešto što Bog daje nekima, ali drugima, dok drugima ne. Naime, otvorimo, molim vas, 1. Korinčanima, 12. poglavlje. Znači, 1. Korinčanima, 12. poglavlje, reci 7 do 9. Znači, 1. Korinčanima, 12, 7 do 9. Kaže, a svakome se daje očitovanje duha na korist. Jer jednome se po duhu daje riječ mudrosti, a drugome riječ znanja po istom duhu. I da se pazi dalje što kaže. A drugome vjera po istom duhu. A drugome darovi ozdravljanja po istom duhu. I drugi darovi duha su u nastavku navedeni. Iz ove liste mi zaključujemo da je samo nekolicina udova Kristovog tijela imala vjeru. Baš kao što je samo nekolicina posjedovala dar liječenja ili proricanja ili govorenja na stranim jezicima ili tumačenju jezika. U osnovi je tako. Samo 24 retka kasnije Pavao govori o jedinstvenoj vrsti vjere. 1. Korinčanima 13.2. 1. Korinčanima 13.2. Kaže, ne znam što kaže, ako bih imao i svu vjeru, tako da bih mogao i gore premještati, a ljubavi ne bih imao, ništa sam. Sam Isus je koristio sličan izraz kada je govorio o toj vrsti vjere u Mateju u 17. poglavlju 20. retku. Dakle, otvorimo molim vas zajedno i taj tekst, znači Matej, 17. poglavlje, 20. redak, Matej 17.20. A Isus im je rekao, zbog vaše nevjere, jer uistinu vam kažem, ako imate vjere kao sjeme gorušično, reći ćete ovoj gori, premjesti se odavde onamo i premjestit će se. I ništa vam neće biti nemoguće. Ja sam siguran da vi znate kao i ja za nekolicinu članova Kristovog tijela koji su pokazali takvu izuzetnu vjeru kada su slijedili vodstvo gospodinovo, ali takva vjera je rijetka. No ipak, mi svi moramo imati nešto vjere kada dolazimo k Bogu, inače mu ne bismo mogli ugoditi. Dobar start je važan, ali nije dovoljan. Nama će biti data iskustva koja mi trebamo, tako da naša vjera raste. U drugoj poslanici Solunjanima, evo molim da otvorimo zajedno taj tekst, znači druga poslanica Solunjanima, prvo poglavlje, treći redak, kaže, znači, druga poslanica Solunjanima, prvo poglavlje, treći redak, kaže, dužni smo uvijek zahvaljivati Bogu za vas, braćo, kao što dolikuje, jer neizmjerno raste vaša vjera i obiluje ljubav svakog pojedinog od vas, svih prema drugima. Pavao ovdje pohvaljuje Solunjane. Zašto? Zato što njihova vjera raste.
U Luki, evo ako otvorimo Luka 17. poglavlje 5. redak, dakle Luka 17. poglavlje 5. redak, apostoli zapravo, pardon, su rekli gospodinu, povećaj nam vjeru, povećaj nam vjeru. I to je upravo ono što je on i učinio. U vrijeme raspeća, Petrova vjera ga je iznevjerila i on se je odrekao svog gospodina 3 puta. No, kada se je Petrov život približavao kraju, Petar je postao toliko snažan u vjeri. Zašto? Zato što se njegova vjera razvila kroz iskustva kroz koja je prošao. Većina od nas će vjerovatno priznati, ja prvi, da našoj vjeri treba poboljšanje, mojoj vjeri treba poboljšanje. Mi to vjerujemo, ali znate, ponekada ne. Otvorimo, molim vas, kad to kažem, na što zapravo mislim, otvorimo Matej 6. poglavlje. Dakle, Matej 6. poglavlje. I tu čitamo retke 33 i 34. Znači, Matej 6, 33 i 34. I tu kaže, nego tražite najprije kraljevstvo Božije i pravednost njegovu, a sve će vam se ovo pridodati. Zato ne budite zabrinuti za sutra, jer će se sutra samo brinuti za sebe. Dosta je svakom danu zla njegova. Pitanje za tebe i za mene. Koliko od našeg vremena je posvećeno ovome? Traženju kraljevstva Božijeg. I koliko je mnogo našeg vremena posvećeno traženju drugih stvari? Neka svako iskreno odgovori na to pitanje, na ta dva pitanja. Vidite, ako mi stvarno vjerujemo i ako imamo vjeru koja može premještati gore, onda neće biti ništa upitno. Mi ćemo tražiti, kao što Isus ovdje kaže, da treba da radimo, tražiti najprije kraljevstvo Božje. I to svo vrijeme, ne razmišljajući o, dakle, sutrašnjim stvarima. Ja vjerujem da je najbolja poznata definicija vjere koju možemo naći, ona u prvom retku poslanice Hebrejima 11. poglavlje. Pa molim vas da otvorimo taj tekst. Znači, Hebrejima 11.1. Gdje stoji? A vjera je suština onoga čemu se nadamo. Dokaz stvarnosti kojih ne vidimo. Ja bih vam, evo, pročitao, to je inače slobodni prijevod Biblije. Ali jako lijepo prevodi taj tekst, Hebrejima 11.1. Vidite što kaže, vjera znači biti siguran u ono čemu se nadamo. Vjera znači znati da je nešto što ne vidimo stvarno. Kako prekrasno izraženo u ovom prijevodu, jel? Suvremenom prijevodu. Inače, preostali dio 11. poglavlja poslanice Hebrejima je ispunjen sa mnogim starozavjetnim primjerima vjere na djelu. U svim slučajevima mi vidimo da ona, da nisu samo zapravo bili imenovani pojedinci i da je bilo rečeno da su oni vjerovali u Boga. Nije to dakle bilo tako u ovom tekstu, nego ovaj tekst opisuje da su oni
učinili nešto da pokažu tu vjeru. Slično tome, dragi prijatelji i draga braće i sestre, naše vladanje treba pokazati našu vjeru tako da onda svijet vidi da smo bili sa Isusom i da smo bili poučeni od njega prema djelima 4.13. Sve što imamo, dragi prijatelji, dar je od Boga. Spasenje koje smo primili sada i koje će svijet čovječanstva primiti u idućem dobu je zbog Božje milosti. Bog nam je dao prilike da čujemo o njemu kroz njegovu riječ i kroz one koji su objasnili nama tu riječ. Dvije trećine svijeta danas ne zna ništa o tome Nazarečaninu kroz kojega je spasenje bilo omogućeno. Vjera je toliko važna da je nemoguće ugoditi Bogu ako ju nemamo. Tamo smo u Rimljanima čitali, Pavao je pisao da vjera dolazi od slušanja, slušanja Božje riječi. Znate, naša vjera započinje kao nešto maleno, ima mali, skromni, sićušni početak, ali vidite, ako smo mi ispravno uvježbani sa našim iskustvima, ona raste. Rečeno je za našu vjeru da je prokušana u vatri poput zlata, kako bi nas učinila ta kušnja, jel, prikladnima za mjesto časti u Božjem domu. Zlato ima mnoge karakteristike koje ga čine prikladnim simbolom crkve, koja će nakon njenih iskustava pročišćavanja, kroz koja će iskustva sva troska biti otklonjena i uklonjena sa nas, onda primiti božansku prirodu. Baš kao što je crkva dragocjena Bogu, tako je i za cijelo čovječanstvo. Izajana, vidite, govori o vremenu koje dolazi kada će Jehova smatrati čovjeka daleko vrednijim od zlata. Evo, u Izaiji, 13. poglavlje, 12. redak stoji, znači Izaija 13.12. Vidite šta kaže? Učinit ću da čovjek bude dragocjeniji od čistog zlata. Čovjek čak i više od zlatne šipke iz Ofira. Neka nikada ne bismo izgubili našu vjeru, dragi prijatelji. Vjera je ona koja nas čini prihvatljivima Bogu. Vjera je ona koja nam jamči naše konačno spasenje. U poslanici Hebrejima, evo ako otvorimo taj tekst, Hebrejima 10. poglavlje, reci 38. i 39. čitamo, znači Hebrejima 10, 38 i 39. A pravednik će po vjeri živjeti. Ako li tko odstupi, u njemu moja duša neće imati zadovoljstvo. Ali mi nismo od onih koji se povlače na propast, nego od onih koji vjeruju na očuvanje duše. I zaključio bi ovaj govor, dragi prijatelji, sa jednim poticajem svima nama. A to je tekst zapisan u 1. Timoteju 6.12. Ovo je moja iskrena želja i molitva za sve nas. 1. Timoteju 6.12. Bori se u dobroj borbi vjere. Drži se vječnog života na koji si i pozvan i za koji si priznao dobro priznanje pred mnogim svjedocima.